Karti. Simi. Dođi. Riječi masterine. Eto, kad si slikala. Nemojte kroz vodu. Ne. Gdje si ti? Tako, tako. O, kako trči. Ne skak. Ne skakat, ne. Oj, sad, ne. Ne skak, ne. Gdje si se Darina? Opet me zajebava. Uvijek me zajebava. Gdje si ti ljepot? A muš? Šta ti nosiš? Ovo moj kuku. Ovo sam ponijela u neju, neku bijelu žarku. Stani. Stani, sin, brat. Polako. Stani. Hajde ručiti. Gdje je ovdje mali strijez? Ne. Sam mi tu hrk. Stani. Evo, svi došli vam mjesto imate. Pusti sad njih. Aj suhu, pa ćeš stresati. Ja vas slikam. Aj suhu istresati. Evo sad ću.